Dobar dan, poštovani gledatelji Gorica TV-a. Dobro nam došli na gradski stadion u Velikoj Gorici. 6 stupnjeva, sunčan, lijepi jesenski dan. Idealni uvjeti za jednu dobru nogometnu predstavu, u ovom slučaju prijateljsku utakmicu između Gorice i slovenskog prvoligaša Radomlja. Utakmica koja će danas dati jedan novi značaj pojmu treće poluvrijeme, budući da će se zaista igrati tri poluvremena, tako da ćemo se danas družiti dugo, kvalitetno i vrlo sadržajno, vjerujem, u produkciji naših nogometaša, jednako kao i gostiju iz susjedne nam Slovenije. Idemo za početak odmah vidjeti u kojim će to sastavima igrati jedni, odnosno drugi, pa ćemo početi sa našim Goričanima, koji su danas bez petorice igrača u kadru, Maloča, Ndokit, Soldo, Kapolica i Brlek su odsutni, netko zbog obaveza u reprezentacijama, netko zbog ozljeda, pa će tako na vratima Gorice biti Ivan Banić, u zadnjoj liniji Aleksandar Mungsgord, Mario Matković, Mateo Leš i Dino Štiglec, ispred njih kao dva zadnja vezna Momčilo Raspopović i Jurica Pršir, pa onda Sven Blumel, Nikola Vujnović i Josip Mitrović kao napadačka trojka koja će vrebati iza leđa najisturenijeg napadača Tima Matavža, Slovenca, koji će danas pokušati biti što opasniji protiv svojih Slovenaca. Na klupi je cijeli niz igrača koji ćemo, vjerujemo, zapravo ne da vjerujemo, nego smo sigurni da ćemo ih vidjeti u ovih sljedećih 135 minuta nogometa koje je pred nama. Pa idemo odmah vidjeti što to nude nogometaši Radomlja, gosti iz Dežele koji su došli sa sljedećim sastavom. Na vratima je Patrik Mesarić, pa onda u zadnjoj liniji Marković, Ševelj, Prpić i Merdović. Ispred njih je zadnji vezni Sandi Nuhanović. Na stranama su Krolo i Darli Nlandu, jedan vrlo zanimljivi Francuz kongoanskih korijena. I u prednjoj toj trojci Dejan Vokić, najistureniji Matko Babić i jedno jako dobro poznato lice. Jedan mladić koji je dobar dio svoje dosadašnje karijere proveo i u dresu Gorice. Nije isključeno da će to raditi i u budućnosti, a to je Kajo Cruz, naš Brazilac koji je ove sezone na posudbi u Radomlju i koji će danas pokušati protiv dojučerašnjih suigrača pokazati koliko je možda i napredovao ovih posljednjih nekoliko mjeseci. Kajo je prošao i pripreme sa Goricom, pa onda sreću otišao potražiti i sreću i minute u obližnju Sloveniju, u Radomlje. Traju upravo i pozdravi Kaja Kruza sa igračima Gorice, naravno u jako su dobrim odnosima, kao i svi u klubu sa ovim mladićem iz brazilskog gradića Sera. Suci današnje utakmice bit će Gorička trojka, Ivan Mirenić, Tomislav Prpić i Darin Hošić. Ivan Mirenić, dakle, glavni sudac, iza njega ovo je jedna lijepa prilika da u ovakvom okruženju na ovoj razini dobije malo i samopouzdanja i nekih novih spoznaja, naravno, kroz ovo nogometno prije podne koje će se protegnuti i dale debelo nakon podneva. Izlaze na teren polako i suci. I kroz nekoliko trenutaka moći će i početi utakmica, čiji je početak bio zakazan u 11 sati, ali kao i za sve drugo, Goričani treniraju i za te situacije, budući da sve u posljednje vrijeme pogotovo događa da u HNL-u utakmica najčešće kasne, pa zašto ne bi malo kasnila i ova. Stignemo sve, imamo vremena, svo vrijeme svijeta možemo reći, jer na ovaj praznični dan zaista nije loše upotpuniti cijeli doživljaj sa malo nogometa, odnosno u ovoj prilici sa malo više nogometa. Snažan hrvatski pečat inače u momčadi Radomlja, u cijelom klubu općenito, to je klub koji je okrenuti suradnji sa Hajdukom, a sada ćemo za početak ove utakmice imati minutu šutnje, naravno povodom današnjeg dana obilježavanja dana sjećanja na sve žrtve Domovinskog rata, a pogotovo naravno Vukovara. Thank you.
određena je i ta vrsta uvoda u ovu utakmicu. Ode na počast ljudima koji su apsolutno zadužili cijelu Hrvatsku i 30 i nešto godina poslije. A sada ćemo se baciti na nogomet i vidjeti u kakvom su stanju usred ove reprezentativne stanke nogometaši Gorice. Utakmica je i počela. Goričan je nakon onog remija bez pogodaka u Koprivnici u posljednjem kolu Supersport HNL-a dobili od trenera Jeličića 3 dana slobodna, pa se vratili trenizima i upotpuniti će ovu pauzu, to jest ovaj vikend bez prvenstvenih utakmica ovom prijateljskim susretom protiv 7. momčadi trenutačno slovenske prve lige. Rekli smo, snažan hrvatski pečat, jako puno hrvatskih igrača. U sve njih je to i naš, možemo reći, hrvatski Brazilac Kajo Kruz, tu su i Dominik Prpić, i Tin Hrvoj, i Vicko Ševelj, i Stipo Marković, i još cijeli niz igrača. Ivan Krolom, pa onda i Mađit Šošić, koji je mladić iz Bugojna, ali je pod ugovorom s Hajdukom već nekoliko godina. I on ovdje skuplja svoje minute, vidit ćemo, vjerujemo, i njega u nastavku. Evo nam Pršira sa prvim pokušajem da progura tu loptu pokraj Ivana Krole. Nije prošlo. Pa će to Mungsgård vratiti. U igru Mitrović u duelu sa Darlijem Nlanduom. Kruz je došao po tu loptu pa vratio za Krolu. Na lijevom boku tamo je Marko Merdović. Dešnjak, na desnom boku je Stipo Marković, bivši igrač Lokomotive, ljevak. Jedna neobična kombinacija. A Banić se sada odlučio na malo rizičnu kombinaciju, odnosno na malo tehniciranje ovdje na 20 metara od svojih vrata. Pa će ponovno prema naprijed krenuti Slovenci. Tu preko desnog boka, preko Markovića koji ostavlja to za Vokića. Pa onda ide sve do Vicka Ševelja. Ponovno Vokić i Nlandu. Goričani za sada u svome bloku. Čekaju Slovence da krenu malo ozbiljnije, konkretnije prema naprijed, pa da pokušaju i doći do te lopte. Sada bez visokih izlazaka, nepotrebnih naravno u ovoj ranoj fazi utakmice. Dominik Prpić je sa brojem 99, tamo na poziciji lijevog stopera kod Radomlja. Mario Matković je desni stoper za Goricu. U izostanku Marija Maloče dobio priliku Matković, dobit će priliku u nastavku utakmice i Krešo Krizmanić, jednako kao i, vjerujemo, jedan od goričkih juniora, Bruno Knežević, jedan obrambeni igrač, 18-godišnji, koji također čeka svoju šansu, i još jedan mladić na klupi kojeg do sada nismo imali priliku vidjeti u ovim utakmicama prve momčadi, to je Patrik Horvat, 17-godišnji, polivalentni zadnji vezni. A imamo i dvojicu Senegalaca koje ćemo također vidjeti u nastavku. Puno toga ima za ponuditi ova utakmica. Za sada, nakon ove prve nepune 4 minute, nismo vidjeli još ništa posebno. A sada zato Slovenci imaju slobodan udarac i priliku da tu loptu pošalju tamo u kazneni prostor Gorice. Vokić je to ostavio, pa ide lopta prema Nlandu. Ponovno prema Kroli, tamo ne Vokiću. Više ovih umjetnih plavokosih nogometaša kod naših današnjih gostiju. Leš traži rješenje. Ne žuri mu se pretjerano, pa pronalazi to rješenje sa Mitrovićem. Odmah lopta iz prve za Štigleca koji dolazi iz drugog plana. Nudi se Pršir, evo mu i lopte. Pa ide pokušaj podvaljivanja za Matavža,
koji nije prošao, Ras Popović na svojoj omiljenoj poziciji zadnjeg veznog danas. Vokić vraća Ševelju koji je na rubu gabule bio, pa se iz nje ipak izvukao sa ovom loptom. Pronašao rješenje, nema prekršaja, kažu suci, nema ga ni tu, odnosno ima. Darli Nelandu napravio prekršaj. Momak koji ima 23 godine, korijeni su iz Konga, ali on je rođen u Francuskoj, u gradiću Kreilu. Do Radomlja došao iz B momčadi Lila, neko vrijeme i u belgijskom Moskornu. A sada ovdje očito čovjek kojem trener Oliver Bogatinov prilično vjeruje. Marković do Ševelja, pa onda Marković vraća prema Prpiću. Skupio Prpić i nekoliko nastupa za prvu momčad Hajduka i to čak na prilično impresivan način, pa je došlo do jedne teške nezgodne ozljede zbog koje imao nešto dužu pauzu. Prpić pa završio ovog ljeta u Radomlju, gdje se nametnuo i gdje ima minutažu. Jednako kao i ostatak tog Hajdukovog kontingenta u Radomlju. Ševelje traži tamo dugom loptom na sasvim drugoj strani Nerdovića. Više loptu nogama drži Radomlje u ovih prvih 7,5 minuta koliko je iza nas. Pokušavaju Slovenci igrati, graditi te svoje napade kroz pas. Za sada im to nije donijelo previše toga konkretnoga, ali inzistiraju na tome. Evo sada još jednog duela kojeg je izgubio Štiglec, pa Jure Radomlje preko desnog boka. Ide lopta prema sredini, tamo je Kajo Kruz. Lopta je prošla sve, ali ne i Mungsgorda, koji je to ipak uspio zaustaviti, spriječiti, ali onda ponovno Slovenci uzimaju tu loptu i nastavljaju kombinirati, dodavati se, odigravati sve dok nije doletio Jurica Pršir i tu loptu izbacio u novi aut. Spomenuli smo i te izostanke, dakle, petorica igrača danas nisu u kadru, nisu na raspolaganju treneru Jeličiću. Luka Brlek, rekonvalescent, iz ozljede se vraća i Mario Maloča, koji je i propustio posljednju utakmicu HNL-a protiv Slaven Belupa. U Koprivnici su stoperski dvojac činili Mateo Leš i Momčilo Raspopović. Problem je imao uz Krizmanića i Maloča, čak i mladi Mario Matković. Da vidimo ovaj pokušaj i tima Matavža, sjajna je to bila lopta iz pozadine, sjajna lopta Momčila Raspopovića prema naprijed. Izbio je u veliku lijepu priliku Matavža, ali nije uspio zapucati prema golu. Na vrijeme je tu bio Vicko Ševelj, izbacio tu loptu ispred iskusnog slovenskog napadača. Izbacio je u korner, pa će biti to prvi udarac iz kuta za Goricu. A izvest će ga Jurica Pršir. Ide to ubacivanje na prvu vratnicu u
Uspjeli su izaći Slovenci, evo Kaja Kruza sa pokušajem da odigra to dalje prema naprijed, ali zaustavit će sudac Mirenić ovaj napad, jer je ostao ležati tamo netko od igrača Gorice. I potrebno će biti i liječnička pomoć. Još samo ćemo morati ustanoviti o kome se tu radi. Momčilo Raspopović je u pitanju. I naravno, nadamo se da će sve biti u redu sa Raspopovićem, da neće doći do novih komplikacija. Jel? Tamo smo prije ove prilike, tima Matavža, koji mi Gorica došla do svog prvog kornera, krenuli u tu priču o izostancima. Maloča i Kapulica, Maloča i Brleko, prosite, dakle, pod ozljedama. Kapulica, Soldo i Endokit, dijelovi svojih reprezentacija, kako Konga, tako i ovih hrvatskih u 19, odnosno u 21. Soldo je odigrao 55 minuta protiv Slovačke u prijateljskoj utakmici. Čeka naše mladiće još jedna utakmica za 3 dana protiv Armenije. A s druge strane Luka Kapulica u Rovinju na jednom turniru u 19 reprezentacija. Prva utakmica je odigrana, do prve pobjede Hrvatska je došla. Kapulica bio dio početne postave. I vjerujemo da će se naravno vratiti u klub nakon ove akcije još sa još malo više samopouzdanja, sa još malo više elana, iako to i nije upitno naravno kod tako mladog igrača koji raste, koji napreduje iz sezone u sezonu, iz praktički tjedna u tjedan. A mi ovdje pratimo kako će se posložiti za izvođenje novog slobodnog udarca igrači Radomlja. Dejan Vokić je sa brojem 24, izvođač ovog slobodnjaka. Marković, Ševelji, Nlandu ostali kao svojevrsno osiguranje. Priključit će se i Kongoanac, tamo prema naprijed ide ta lopta u sredinu. Pogodila je u čelo Matka Babića. Međutim, Babić nije uspio to naciljati, ispustiti. Iako da je uspio, ne bi mu bilo prvi put, jer Matko Babić je ove sezone već zabijao protiv Gorice. Došao je u Radomlje prije samo tjedan dana. Evo mu je i prvi nastup za svoj novi klub. Ali mi ga pamtimo iz prve utakmice Gorice ove sezone uopće, odnosno na početku priprema za ovu sezonu kada je Gorica igrala protiv momčadi Hunsa, odnosno Hrvatskog nogometnog sindikata. Tada je Babić bio dio te momčadi i pogodio, zabio u pobjedi 2-1 protiv Gorice. Nekoliko mjeseci kasnije, evo ga opet u drugom dresu. Ali naravno sa istim ciljem. Mi ćemo se u svemu tome nadati da neće imati baš toliko uspjeha kao prošli put i da neće doći do pobjede ovdje. Iako naravno da je rezultat ovdje u drugom planu i da su neke druge, treće i četvrte stvari puno bitnije od toga. Stalno priča trener Jeličić o potrebi da se radi, da se napreduje, da se usvajaju neke nove ideje, da se momčad još malo diže koliko je to još i moguće u situaciji kada Gorica igra zaista sjajnu sezonu. Drži izvrsno četvrto mjesto na prvenstvenoj ljestvici. Ali tako to i treba biti, naravno uvijek težiti da to bude još malo bolje, da primjerice Gorica na gostovanjima bude malo više nalik na onu Goricu koju gledamo na ovom travnjaku, na domaćem terenu, na kojem nema poraza još od 5. veljače ove godine, otkada je Šibenik protutnjao Velikom Goricom i slavio pobjedu 3-0. 15 domaćih utakmica nakon toga, naravno ne računajući ove prijateljske, odigrano je na gradskom stadionu Velikoj Gorici. 10 pobjeda Gorice i 5 remija bez iti jednog poraza. I to je jedan lijepi niz koji
nije zabilježen još u goričkoj prvoligaškoj povijesti, ali i niz kojeg bi, ako i kako moguće, trebalo što više produžiti. Leš je pojurio sada prema naprijed, pa pronašao Mitrovića na lijevom krilu. Mitrović krenuo pa zastao, ima na drugoj strani slobodnog Blumela, ići će lopta ipak za Mungsgorda. Sada je konačno Blumel primio tu loptu pa vratio za Raspopovića. I onda Raspopović pogrešno dodavanje prema Prširu koji mora raditi prekršaj i zaustavljati Babića. Ovdje prije nego i pređe centar, prije nego se razvije ta potencijalna polukontra Radomlja. Marković ovdje kombinira sa tom svojom lijevom nogom na desnom boku. Pa onda Ševelj i Nuhanović. Nlandu je pokušao primiti ovu loptu, pa je oboren na travnjak, dobio prekršaj. Ponovno je tu Nlandu, pa evo i Markovića iz pozadine. Marković ima ispred sebe još i Dina Štigleca. A kad je već tako, možda i pametnije tu loptu odmah poslati u aut. Josip Mitrović dobio sada i on prekršaj. Dobit će i ruku od Stipe Markovića. Igrača koji je već jedan solidan dio karijere proveo u HNL-u, odnosno u hrvatskom nogometu, nakon Lokomotive bio i Rudešu od ljeta 2022. je član Radomlja. Inače Marković iz Kiseljaka počeo u Širokom Brijegu. A momčilo Raspopović pokušao je ovim udarcem praktički s centra iznenaditi gostujućeg vratara Patrika Mesarića. Nema iznenađenja ni za Ivana Banića. U ovoj situaciji mirno je to Bane prihvatio. Vjerojatno bogatiji za poneki savjet svog prethodnika, bivšeg kapetana Kristijana Kahline, koji je bio u posjetu svome klubu, odnosno svome bivšem klubu prije dva dana. Kahlina, vratar Šarlota u MLS-u, proveo 4,5 godine u Gorici, uvijek se rado vraća, naravno, u sredinu u kojoj je nekako ostavio zaista ozbiljan i kvalitetan trag u kojem ga svi rado pamte i rado vide, naravno, uključujući Ivana Banića, njegovog velikog prijatelja u to vrijeme, i konkurenta i suigrača. Oduševljen je, naravno, i Kahlina Banićevim predstavama ove sezone. Možemo bez problema reći da Ivan Banić brani u formi života i nadati se da ga pritom nećemo ureći. Uoči ova posljednja 4 kola koliko nas čeka do kraja jesen je u Supersport HNL-u. Petoplasirani Osijek odmah je za petama, samo jedan bod iza Gorice i naravno da slačionica ujedinjeno želi na što bolji način odraditi ovu polusezonu do kraja. Pa se onda dobro odmoriti i još bolje pripremiti za ono što nas čeka u nastavku sezone i za, ako bude sve po najboljem mogućem scenariju, da se nastavi ta borba za europska mjesta. Kombiniraju ovdje na svojoj polovici Slovenci. Uspjeli su sada i za malo izaći iz te svoje polovice, pa još malo dodavanja.
puno kombinacija, puno kombiniranja, ponekad i prekombiniranja Landu daje za Vokića, pa onda Marković šalje u sredinu, evo Kaja Kruza sa loptom, prvo na prsima, onda u nogama, nije uspjelo to proći pokraj Mateja Leša i pokušaj prema naprijed, prema Matavžu koji nije mogao dovesti lopte uz Dominika Prpića. Šir prema Štiglecu, odmah je tu Vokić, igrač koji je stigao u Radomlje iz talijanskog Beneventa. Nam Štigleca sa lijepim problemom po desnoj, po lijevoj strani, evo pogotka, evo prve prave situacije za Goricu, možemo reći, evo i vodstva u 21. minuti. Nikola Vujnović je bio prvi na ovoj lopti, najprecizniji, najsnalažljiviji u ovoj situaciji. Evo, vodstvo Gorice od 21. minute, pogotkom Nikole Vujnovića. Imaju Goričani 1-0. Kombinirali su gosti, igrali od noge do noge, pokušavali tražiti nekakav način kako ugroziti gorički gol. Goričani su čekali svoju šansu i evo, dočekali je nakon nešto više od 20 minuta nogometa ovdje u Velikoj Gorici na svome igralištu pred nekih 30-ak možda ljudi ovdje na stadionu koji prate utakmicu uživo, jednako kao što je, možete pratiti i svi vi, poštovani gledatelji, na našem YouTube kanalu. Idemo dalje, bližimo se polovici prvog poluvremena, odnosno šestini današnje utakmice, koja će se, ponavljamo još jednom, igrati u tri poluvremena, sa idejom naravno da što više igrača dobije što veću minutažu. Važno je zadržati ritam za one koji su u prvom planu, za one koji podnose najveći teret, a važno je naravno i dati dovoljan broj minuta svima onima koji su imali nešto manju minutažu, a koji će sasvim sigurno biti potrebni moći pomoći u nastavku ove nogometne jeseni, pa onda i kasnije. Patrik Mesarić će to vratiti na polovicu Gorice, odnosno na centar, točno na liniji centra. Momo Raspopović skočio i odnio ovu loptu, ali evo je ponovno u posjedu Slovenaca, samo na kratko, pa opet uzima to Ševelj. Kaju Kruz je poprimio, dao, pa mu se vratila lopta, proslijedio je za Markovića na desni bok, a on će stati, pa preko Nlandua dolazi to do Nuhanovića. Ponovno prema Nlandu, Mateo Leš se poslužio malo i rukama, malo bi prečvrsti, kaže sudac Mirenić da je to slobodan udarac za Radomlje i ponovno je tu taj čovjek sa frizurom koja podsjeća na neke davne godine, ali i sa lijevom nogom kojom itekako može zaprijetiti Ivanu Baniću. Dejan Vokić je u
27-godišnjak koji nije uspio prebaciti sada zid. Nije ta lopta ni došla do Ivana Banića. Ponovno je taj Vokić s loptom u nogama. Krilo visoko 193 cm čak. Jedan dosta onako specifičan igrač koji je prošao nekoliko talijanskih klubova. Uglavnom, niža ligaša bio i u Mariboru i u Poljskoj. I donio je sasvim sigurno ovog ljeta određenu kvalitetu Radomlju, kao što i Matko Babić, koji je upravo s loptom u nogama, može donijeti i u nastavku sezone. A Kajo Kruz donosi cijelo vrijeme, pa tako i ovdje u današnjoj ovoj utakmici u kojoj je neugodan, težak za čuvanje, stalno aktivan, ali za sada bez konkretnog učinka i on i bilo tko od njegovih suigrača. Gorica ovih nešto manje od 26 minuta kontrolira zbivanja na terenu, pa onda i vodi pogotkom Nikole Vujnovića u toj 21. minuti. Nakon prolaska Dina Štigleca po lijevoj strani. A sada će Matavž morati vratiti loptu na mjesto s kojeg je krenuo ovaj šprint. Jel? Bio je u zaleđu, bio je malo iza slovenske obrane i vidjelo se to čak i ovako s tribina, kamoli iz perspektive pomoćnog suca. Lopta je na lijevom boku. Tamo je taj Crnogorac Marko Merdović. Još jedno ovoljetno pojačanje Radomlja. Nuhanović u duelu sa prvo Raspopovićem, onda i Vujnovićem koji je to odnio. Čeka tu loptu unutra Matavž. Namijenio je Vujnović Raspopoviću ipak, ali presječeno i otklonjeno to sve skupa. Pa idu ponovno s druge strane igrači Radomlja prema naprijed preko mladog Ivana Krole. Onda ponovno Vokić. Pa lopta za Merdovića na drugi bok. Ide lopta prema Vokiću, pokušao je to primiti krilni napadač Radomlja. Pobjegla je lopta s noge, srećom po Goricu, koja već može u svoj novi napad. Ovdje preko Leša i Jurice Pršira. Mi smo u ovom nabrajanju spomenuli i izostanak Filipa Mrzljaka, kapetana Gorice, koji je također u manjim problemima sa ozljedom, pa je na poštedi uz nadu da će biti spreman za prvu sljedeću utakmicu koja se igra u nedjelju na našem stadionu, odnosno sljedeću nedjelju, dakle za 8 dana protiv Rudeša. Trenutačno posljednje momčadi Supersport HNL-a. Štiglec vraćao za Leša, vratio za Banića. Preuzeo to Nuhanović, ide lopta prema Kruzu, ali evo Leša iskočio je u pravom trenutku i odnio to tamo prema desnoj strani. Mungsgord je trenutačno kod lopte, ostaje ipak bez nje, nije uspio progurati prema Blumelu. Matavža uspio se okrenuti Matavž s tom loptom, zadržati je i dalje u svome posjedu, pa onda izboriti prekršaj na kraju svega. Bit će to posao, čini se, za lijevu nogu Svena Blumela ili desnu Jurice Pršira. Ipak ova druga opcija je točnije, odnosno Pršir će ovo izvesti sa pozicije koja se kolokvijalno zove Pršir Bralić pozicija, jer baš s ovog negdje mjesta Pršir je namjestio cijeli niz prilika, pa i pogodaka Slavku Braliću u onom
proljeću prošle sezone. Evo još jedna te dobre kvalitetne lopte na vrh peterca. Nije uspio do nje doći Mateo Leš, ali vratila se lopta Goričanima ponovno u posjedu domaće momčadi. Ali ne zadugo, jer odlučuje Mungsgord ovim dugim dodavanjem pronaći Stipo Markovića, koji je igrač Radomlja. Jednako kao i Sandin Uhanović i Dejan Vokić. Bez prave prilike do sada, bez prilike Radomlje. Goričani uz ovaj pogodak Vujnovića iz 21. minute imali onu situaciju u kojoj je bio Tima Tavž malo prije toga. Međutim, tada nije ni došlo do udarca prema vratima, pa i nećemo to brojati kao neku ozbiljnu priliku. Tako da, kad sve zbrojimo i oduzmemo, jedna i pol prilika u pola sata nogometa, jedan pogodak u pola sata nogometa i vodstvo Gorice protiv sedme momčadi slovenskog prvenstva. Blumeli sada uzeo ovu loptu i pojurio prema naprijed, pokušaju da nešto tu stvori, da dovuče tu loptu što je bliže moguće protivničkom kaznenom prostoru. Pršir sada prolazi uz dvojicu pa predaje loptu dalje, ponovno Blumel, onda Raspopović, Leš je slobodan, ima nešto prostora ispred sebe. Ponovno Pršir. Ušao u gust promet Jurica Pršir, pa ostao bez lopte. Vratio je to u gorički posjed Nikola Vujnović. Mungsgord spušta za Blumela. Blumel će vratiti to još jednom za goričkog Danca. Pa onda zaustavljeno je i to. Prekršaj dobio gorički Brazilac u dresu Radomlja. Mladić koji ima 21 godinu. A puno ime kaže Caio da Cruz Oliveira Queiroz. Skraćeno Caio Cruz, nekako smo se za tu opciju odlučili. Tako ga se i piše. Mladić koji je za Goricu odigrao 31 utakmicu, odnosno ima 31 nastup, postigao je 2 pogotka. Posljednji nastup još 31. listopada 2022. godine u remiju 1-1 protiv Slaven Belupa. Prošao je Kajo nakon svog dolaska u Turopolje i posudbe u Kurilovcu, odnosno u Dugopolju prošle sezone. Sada već treća posudba i treći pokušaj da se igrama u nekoj drugoj sredini nametne za nešto važniju rolu u goričkoj slačionici. Nuhanović je pokušao progurati uz Pršira, ali prije nego što je došao do te lopte, ona je već napustila granicu igrališta i ubacivanje je za Štigleca, koji će to vratiti za Leša. Slovenci visoko pritišću. A to voli Ivan Banić, da može ovim svojim dugim loptama, preciznim, točnim, pronaći rješenje tamo na desnom boku, pa odmah preko Štigleca to ide lijevo. Pršir se izvukao na krilo, Mitrović je sada više ušao u sredinu, pa lopta ide prema Matavžu, okreće se Matavž, dobio je po nogama i bit će to 11 terac. Čisti, rekli bismo, sasvim objektivno. Naravno, lijepo je Matavž primio tu loptu, pa fintom tijelom napravio problem prije nego je problem protivnicima prije nego je krenuo u kazneni prostor i bit će to najstroža kazna za Goricu, odnosno za Juricu Pršira u 35. minuti utakmice. Patrik Mesarić ima 19 godina i pokušat ćemo to zaustaviti. Pršir, siguran Miran, Gorica je na 2-0 od 35. minute. Eto, jedna situacija u kojoj Goričani ne stvaraju baš nešto previše prilika.
nemaju previše situacija koje se mogu nazvati čistim šansama, ali evo, već dva pogotka u mreži, dvije lopte u mreži Radomlja. Nikola Vujnović, 21. minuta, Jurica Pršir, 35. sa 11 metara. Gorica 2, Radomlje 0. Još desetak minuta igre u ovoj prvoj trećini, zamalo sam rekao, prvom poluvremenu. Ali danas se igra hokejaški nad po trećinama. Za sada Gorica rezultatski puno bolja. Radomlje, što se posjeda tiče, definitivno u prednosti. Ali semafor kaže da se način na koji Gorica danas igra više zapravo isplati u tome smislu. Koliko je sve ovo što gledamo na terenu u skladu sa planovima, željama i idejama Dinka Jeličića, to ćemo doznati kada utakmica završi, naravno. Kada i čujemo nekog iz našeg stručnog stožera, da li trenera, da li nekog od njegovih pomoćnika, Mensura Mujđu ili Marka Krinića. U svakom slučaju, rezultat je dobar. Sve za sada izgleda lijepo i pozitivno na ovom jesenskom zubatom suncu koje obasjava gorički travnjak. Evo nove lopte na lijevi bok, odnosno prema lijevom boku, jer do lijevog boka nije ni došla. Stipo Marković je to poslao prema naprijed, a sada jedna zamalo slučajna asistencija Momira Spopovića za Matka Babića. Spriječeno je i to. Matković za Mungsgorda šalje na desni bok. Mitrović vraća za Blumela. A ponovno Leš. Evo nam ponovno Blumela ovdje u centrali, u sredini. Privremeno je na desnu stranu više otišao Josip Mitrović. Mateo Leš čeka da mu netko od protivničkih igrača priđa, pa odigrava za Pršira. Onda je za Štigleca. Ponovno Leš, Pršir. Blumel je prišao, dobio loptu. Sada kombiniraju Goričani. Kajo Kruz će istrčati iz ovog slovenskog bloka. Bez uspjeha, bez rezultata konkretnog. Onda još jednom Leš, pa Štiglec na lijevom boku. Raspopović se oslobodio Nuhanovića i pokušao gurnuti za Blumela, koji je sada nailazio s ove lijeve strane kaznenog prostora. Međutim, presnažna lopta, nedovoljno točna, nije uspio iskontrolirati Blumel i otišla je u goal out. Koji je sada izveden dva put. Ponovno će od zadnje linije, od svojih stopera, krenuti igrači Radomlja. I prekršaja za goste, pa će se težište igre još malo preseliti na goričku polovicu. Minuta je 39. Gorica vodi 2-0 od 35. minute. U vodstvo došla u 21. golom Nikole Vujnovića. Štiglec ponovno dobiva loptu tu na lijevom boku. Blumel je sada definitivno lijevo, Mitrović desno. To je jedna promjena koja je vrlo vjerojatno jedan od tih silnih testova, isprobavanja što se sve može tu iskombinirati, promijeniti. Dejan Vokić je na svu silu želio zadržati Juricu Pršira u svome društvu, pa se poslužio rukama. Napravio prekršaj. Raspopović je s loptom u nogama, Babić mu je iza leđa,
Tu je i ostao, pa lopta odlazi desno. Za Vujnovića. Raspopović će pokušati to zadržati uklizavanjem. Na kraju Blumel dobro uklizava, ali lopta je ponovno za slovensku momčad preko Nuhanovića i Markovića. Pa na kraju u rukama Ivana Banića. Pokušava i trener Jeličić uticati u ovim trenucima na te neke zamišljene detalje u igri, odnosno za planirane detalje, možda bolji izraz. Matavž uspio doći do ove lopte, proslijediti je desno, tamo je Mungsgård. Otvara se i Mitrović, još malo ofenzivnije na tom boku. Evo Mitrovićeveg ubacivanja u sredinu i evo dobre reakcije Dominika Prpića koji je to izbacio u novi korner. Što znači i da će još jednom morati Jurica Pršir prošetati tamo do kuta igrališta i pokušati nasiljati nekog od svojih suigrača u kaznenom prostoru u kojem će biti više manje svi. Nudi se tu i Mitrović kao eventualno rješenje, ali ništa od toga neće biti. De Pršir na klasično ubacivanje. I to dobro ubacivanje Jurice Pršira. Ipak uspjeli Slovenci to odbiti. Štiglec za Raspopovića na lijevi bok. Poslat će Raspopović novi centar šut u sredinu. Prebacio na drugu stranu. Vujnović spušta. Ide pokušaj Matea Leša i evo novog kornera. Ovo je bila lijepa kombinacija. Lijepo odigrano. Možda je Vujnović mogao i sam razmišljati o udarcu prema vratima, odlučio je spustiti to za Leša. Ali udarac goričkog stopera završio u bloku i u korneru. Pa će još jednom Jurica Pršir u 43. minuti poslati to na vrh peterca. Leš je pokušao doći do te lopte, na kraju Štiglec desnom nogom. I još jedan korner, treći za redom. Nije Štiglecu definitivno ta desna slabija noga samo za ulazak u tramvaj. Pokazao je to i onim sjajnim pogotkom. Upravo desnom nogom u utakmici protiv Osijeka. Sada će ljevicom Štiglec ovo nabaciti, poslati u sredinu da ne mora baš Pršir raditi cijeli taj put na drugu stranu. Blumel Mungsgård. Mungsgård i dalje s loptom, ide Alex u svoj slalom koji će ipak završiti izgubljenom loptom. Odnio mu je to Matko Babić koji se vratio pomoći obrani i na kraju ponovno lopta za Goricu za ubacivanje Dina Štigleca. Taž pokušao i ovo primjeti, proslijediti, ali odnose nogometaši i Radomlja. Nešto više od minute prije kraja ovog prve trećine. Prvih 45 minuta. Vokić vraća za Ševelja unatrag. Kajo Kruz s loptom u nogama, Mitrović ne da da prođe. Kruz izborio prekršaj, odnosno Mitrović napravio prekršaj. Onda i naravno pružio ruku Kajo Kruzu. Pa došao tu spriječiti brzo izvođenje ovog slobodnog udarca. Vraćaju se polako i gorički igrači s klupe. Među kojima nema ni Valentina Majstorovića. Evo, malo po malo dolazimo do brojke od 7 igrača koji
Nisu na raspolaganju, Vokić je ovo zanimljivo zamislio. Međutim, mali problem po njega je to što je na vratima Gorice Ivan Banić spreman i na ovo. Mitrović za Muzgorda, pa ide ta lopta prema Raspopoviću, onda se vraća u zadnju liniju do Leša. Štiglec. Blumel je sada na lijevoj strani, konstantno Pršir dolazi kroz sredinu, pa vraća za Raspopovića. Ide to još malo na stranu, ovoga puta desno prema Muzgordu. Centar šut je, pokušaj je udarca glavom. I to će biti sve za ovih prvih 45 minuta. Idemo malo predahnuti pa se vraćamo na početku druge trećine. Neće pauza baš biti uobičajeno velika, ali bit će sasvim sigurno promjena u sastavima i na jednoj i na drugoj strani. Za sada 2-0 vodstvo Gorice, pogodak Nikole Vujnovića u 21. minuti, pa onda Jurice Pršira u 35. minuti iz kaznenog udarca kojeg je izborio Tim Matavž.
Još jednom lijep pozdrav poštovani gledatelji na početku druge trećine utakmice između Gorice i Radomlja, prijateljske utakmice kojom upotpunjujemo ovu pauzu zbog obaveza reprezentacija. Večeras Hrvatska, naravno, ima veliki ispit. Navijat ćemo svi za reprezentaciju, ali prije toga idemo vidjeti još 90 minuta nogometa. Nakon prvih 45 minuta Gorica u vodstvu 2-0. Pogodcima Vujnovića i Pršira iz 21. odnosno 35. minute. Idemo u drugi dio ove tročlane utakmice, odnosno utakmice koja će se igrati na tri poluvremena. Promjene ćemo morati detektirati jednu po jednu, malo po malo. A one kažu da je na vratima Gorice sada Božidar Radošević. U zadnjoj liniji ostao Mungsgard, ostao Matković na poziciji desnog stopera. Leš preselio sa lijevog stopera na lijevi bok, a stopersku poziciju preuzeo kapetan Gorice u ovim trenucima, Krešimir Krizmanić. U sredini je tu Momčilo Raspopović kao zadnji vezni, uz njega još i Martin Šroler, ispred njih Nikola Vujnović, koji je također ostao na terenu i nakon ovih 45 minuta, jednako kao i Sven Blumel, koji je tamo na lijevom krilu. Na desnoj strani goričkog napada je sada Lene Ilečić, a u vrhu napada umjesto Tima Matavža Matej Jurić sa brojem 7 na leđima. To je ta postava koja predstavlja Goricu u ovom nastavku utakmice. Idemo vidjeti i što su to mijenjali u sastavu Radomlja. Malo ćemo teže to sve detektirati, ali vjerujemo da ćemo tijekom ovih drugih 45 minuta uspjeti i doći do tih novih imena. Tu je i dalje Babić, sad brojem 9 ušao je 22-godišnji napadač Nino Kukovec. Sada Radomlje sa dvojicom napadača i sa rombom u sredini, koliko vidimo na toj poziciji polušpice, je sa brojem 10 kapetan momčadi Luka Cerar. Ostao je na terenu Ivan Krolo sa brojem 23. Ostao je na terenu i Merdović na lijevom boku. Ostao je tu i dalje i Darlin Landu, koji će upravo izvesti ovaj slobodan udarac. Sa brojem 77, Jean Žaler na poziciji stopera. Ušao je i Rok Jazbec sa brojem 29, pa onda na poziciji defenzivnog veznog Tibor Gorenc Stanković. Na vratima i dalje Patrik Mesarić sa brojem 37, mladi 19-godišnji vratar. Ide centar šut prema sredini, prema Babiću. Centar šut koji nije uspio doći do njega, pa Šroler to vraća unazad. Šroler koji je navikao na okršaje sa slovenskim klubovima, budući da je bio član dva slovenska kluba u posljednjem razdoblju. U Goricu se vratio dečko s Plesa ovog ljeta iz slovenske Mure. A sada dao loptu desno za Mungsgorda. On vratio za Matkovića u zadnju liniju. Pa će malo loptu u noge dobiti i Božo Radošević. Šroler se izvukao na lijevi bok. Leš ušao u sredinu u ovoj situaciji. Lopta otišla desno prema Mungsgordu. Ilečić na desnoj strani i odmah na centar šut. Zapela je ta lopta na glavi jednog od slovenskih obrambenih igrača. Ponovno Ilečić, ponovno blok. Merdović pokušava ovo riješiti i uspjeva riješiti. Lopta odlazi u aut upravo od Ilečića. Evo sada Ante Matija Jurića sa jednom oduzetom loptom ovdje u opasnoj zoni. Darli Nlandu uspio to zaustaviti, presjeći,
Pa onda Blumel, još jednom Blumel daje za Jurića koji je u zaleđu. Ništa neće biti ni od ovog pokušaja prema slovenskim vratima. S druge strane, Radomlje nije do sada uspjelo ovih gotovo 50 minuta ozbiljnije zaprijetiti goričkim vratima. Što je zapravo i u skladu s onim što gledamo cijele ove sezone. U skladu sa statusom ponajbolje obrane HNL-a koju Gorica cijele ove sezone ima, čak i u situaciji kada udarni stoperski dvojac Krizmanić Maloća nije na raspolaganju. U stanju je Gorica odigrati utakmicu poput one u Koprivnici, sačuvati svoju mrežu čistom. Radošević ide na jednu rizičnu loptu prema Šroleru koji to šalje lagano i mirno u aut. Cerar je to primio. Landu se bori da zadrži tu loptu, uspio Landu. Onda još jednom od Blumela lopta izlazi iz igrališta. Cerar i Jazbec tamo kombiniraju. Krolo gura za Landua. Pa ide lopta prema gore, evo pogotka, evo lijepe realizacije Nina Kukovca. Minuta je 52. Evo i Radomlja sa jednom konkretnim akcijom i odmah sa pogotkom. Lijepo izigrano tamo na desnoj strani i onda dobar skok Nina Kukovca. Dakle, 52. minuta. Evo Slovenaca opet u utakmici u ovom rezultatskom smislu. Još jednom ćemo naravno ponoviti da nisu to ključne stvari, nije presudno kojim će rezultatom ova utakmica završiti, iako naravno da je uvijek bolje isprobavati neke stvari kroz dobar rezultat, kroz pobjede. Matković šalje to daleko prema naprijed, Ilečić pokušava zagraditi, doći do te lopte. Ništa od toga, pa mora Raspopović se boriti još malo da to preuzme u svoje noge. Merdović vratio odmah prema Landu. Vujnović lijepo reagira, odnio tu loptu. Blumel, Juri Leš po lijevom boku. Gorice u jednom organiziranom napadu, ali ideja Momčila Raspopovića nije prošla. Ovo proigravanje iza zadnje slovenske linije. Pa evo Krole. Krolo daje prema sredini Landu. Završava na Travnjaku i evo novog prekršaja za Radomlje. Ante Mate Jurić je bio malo prežestok. Pedantan je sudac Mirenić, vratio loptu metar dva unatrag, presječeno Nikola Vujnović uzeo tu loptu, šalje prema lijevoj strani, prema Blumelu koji ulazi zamalo u kazneni prostor, prije nego je zakoračio u 16 terac Radomlja, uputio udarac koji je otišao pokraj vratnice. Ne dovoljno ni snažan ni precizan da bi ozbiljno ugrozio slovenska vrata. Ostaje ovih 2-1 od maločas iz 52. minute kada je Nino Kukavec prepolovio goričku prednost iz prve trećine ove utakmice. Matković za Leša. Pa još jednom Blumel. Leš se lijepo riješio Babića, dao za Raspopovića. Lopta sada ide brzo po ovoj goričkoj zadnjoj liniji. Još jednom kombinacija goričkih stopera i
zadnjeg veznog Momčila Raspopovića. Roller se oslobodio, primio ovu loptu, pa je dao nazad za Leša. Blumel će poslati u sredinu, Vujnović je tamo, nije uspio doći do lopte. Evo je kod Lenija Ilečića na desnoj strani, Ilečić, evo pogotka. 56. minuta, Leni Ilečić namjestio svoju ljevicu i probio vratara. U ovoj situaciji ponovno vratio Goricu na dva pogotka prednosti. Nije ništa mogao Patrik Mesarić u ovoj situaciji. Treći pogodak Gorice, treći strijelac. 56. minuta, 4 minute nakon što su se gostujući nogometaši vratili onim pogotkom Kukoveca. Ponovno Gorica na plus 2. I Gorica definitivno većinu svojih prilika danas pretvara u pogotke. A pred nama je još jako puno nogometa. 35 minuta u ovom drugom dijelu, pa onda još cijelih 45 u trećem. Žaler šalje prema naprijed, Mungsgård presica oduzima. Lijepa kombinacija, dva Gorička, originalno desna branića Raspopovića i Mungsgorda. Neda Danac, Ivanu Krolida se poigrava ovdje u sredini terena, pa onda evo i prekršaja za Goricu, odnosno za Mungsgorda. Napravio ga je Tibor Gorenc Stanković, 23-godišnjak koji je došao u Radomlje iz kluba koji se zove Roltek Dob. Slovenski niža ligaš, a hrvatski prvoligaš ide u svoj novi napad preko Martina Šrolera, a onda i Raspopovića koji je tu loptu vratio u gorički posjed. Leš i Šroler još jednom kombiniraju, pa ide se do Krizmanića u zadnju liniju. Kapetan Krizma juri prema naprijed. Nam i Leša još jednom na centralnoj poziciji, dodavanje slabijom desnom nogom, završava u nogama Ivana Krole, pa se otvaraju Slovenci, još jednom Kukovec ostavlja za Cerara. Onda još jednom Krolo, namješta se Krolo na udarac, brani sjajno Radošević, velika obrana, najbolja možemo reći slobodno danas vratarska intervencija. Dobar je i kvalitetan bio ovaj udarac Ivana Krole. Još bolja i još kvalitetnija obrana Bože Radoševića i evo nam, ako se ne varamo, prvog kornera za Radomlje. Kojeg će izvesti Luka Cerar. Kapetan Radomlja šalje to odlično tamo na drugu vratnicu. Radošević uspjeva izbiti. Kukovec još jednom sa vraćanjem te lopte u sredinu i onda novi korner, ovoga puta sa druge strane. Ovoga puta zadatak za Darlija Nlandua. Će biti i trećeg kornera, bit će sada ubacivanje rukom iz auta i prepustit će to Cerar trenutačnom desnom beku. Gostujuće momčadi Roku Jazbecu, originalno stoper je Jazbec u ovoj situaciji pokriva taj desni bok. Može ovo zaustaviti Božo Radošević, vratio je prsima Mateo Leš u 60. minuti utakmice pri vodstvu Gorice 3-1. Pogocima Vujnovića, Pršira i Lenija Ilečića.
Šroler šalje desno prema Mungsgordu. Ofenzivna četvorka je sada već u dolasku. Prema napred, Šroler još jednom daje za Vujnovića. Vujnović se oslobađa, pa onda ostaje ipak bez lopte. Dobro uklizavanje, dobar start Darlija Nlandua. Još jednom Nlandu. I evo i prekršaja za Radomlje, još jednom. Ovoga puta napravio ga je Nikola Vujnović, ta lopta je odmah izvedena i odlazi na drugi bok. Rolo je u naletu, daje loptu desno, vraća se za Kukoveca. Ništa od toga, ovoga puta nije jedini do sada strelac Radomlja uspio zahvatiti ovu loptu i poslati je prema Goričkim vratima. Zanimljivo rješenje sa ulascima Mateja Leša prema sredini sa otvaranjem Šrolera tamo na lijevom boku u ovom otvaranju goričkog napada koji će završiti ovdje sada. Jer je očito došlo do problema za jednog od igrača Radomlja, to je Marko Merdović. 25-godišnji Crnogorac iz Kotora koji je došao iz češkog kluba Slovačko ovdje u Radomlje. Upravo jučer je bio čovjek u rođendan, proslavio 25. Njegova nogometna priča počela u OFK Grbalju u Crnoj Gori, pa prelazak u Rudar iz Pjevlje i zatim ta epizoda u Češkoj u kojoj je promijenio dva kluba prije nego što je ovog ljeta došao u Radomlje pojačati sastav Olivera Bogatinova, jednog trenera također sa prilično zanimljivom pričom iza sebe. Slovenac što se tiče državljanstva, ali roditelji trenera Radomlja su Makedonci, pa tako i Bogatinov ima i makedonsko državljanstvo. U Radomlju od prosinca prošle godine. Uskoro će proslaviti prvu godišnjicu na klupi ovog slovenskog prvoligaša. Igra je Bogatinov tijekom karijere i prvu slovensku ligu. Završio je karijeru u nižaligašima, budući da se već sa 26 godina, dakle prije punih 19 godina, 45-godišnji Bogatinov posvetio trenerskoj karijeri. Vujnović juri prema naprijed, daje za Ilečića. Ilečić ima jednog igrača ispred sebe. Traži rješenje Ilečić, za sada ga nema, pa će morati to predati nekome od svojih igrača, konkretno Martinu Šroleru. Šroler gura za Jurića. Nedovoljno točno. A za ulazak u igru u 64. minuti spreman je Sekou Sanja, senegalski zadnji vezni. Jedan od dvojice Senegalaca u juniorima Gorice, 19. godina Sanji, igraču sa brojem 88. koji će zamijeniti Momčila Raspopovića nakon nešto više od sat vremena na terenu. Ostane li Sanja do kraja ove utakmice na igralištu, to znači da će dobiti nekakvih 70 minuta prilike da pokaže što može i koliko može pomoći eventualno Gorici u nastavku sezone.
čak možda i u završnici ove prvenstvene jeseni. Budući da su napori ogromni za nogometaša Gorice i da je sve više i problema sa nekim malim ili malo većim ozljedama. Svaka pomoć dobro dođe u rotaciji. Pa se nadamo da će i utakmice poput ove donijeti nešto u tom smislu. Mario Matković je stigao ovu loptu, vratio za Radoševića koji to ispucava tamo prema Gorencu Stankoviću. Onda svoj prvi duel dobiva Seku Sanja. Juri po lijevoj strani sada Sven Blumel. Ne, Sven Blumel je tu desno. Bio to Martin Schroller. Kukovec vuče pa daje za Babića. Babić je u solidnoj poziciji, ali došao je pomoći ovdje Matkoviću i Mungsgord. Pa su Goričani to zajedničkim snagama uspjeli riješiti. Nlandu za Cerara. Sanja zaustavio tu loptu koja mora sada ići na lijevi bok prema Merdoviću, još jednom Cerar. Ide sada to prema Jazbecu na desnom boku, tamo je spreman na ovo Leni Ilečić koji je sada još jednom zamijenio strane sa Blumelom. Može li Ante Mate Jurić dovi lopte? Ne može. Ispred njega. Nakon Žalera došao i Marko Merdović. I otklonio tu opasnost. Minuta je 67. Gorica 3, Radomlje 1 u ovim trenucima. Vujnović prširi Ilečić za Goricu, Kukovec za Radomlje. Blumel je uspio ovdje blokirati, vratiti svome vrataru. Radošević odigrava za Mungsgorda, pa ponovno Blumel je uspio proći pokraj Krole. Upravo će Krolo sada i proslijediti ovu loptu do Gorenca Stankovića, onda Landu. Cerar lijepo šalje prema Kukovecu i evo novog pokušaja, ništa neće biti ni do ovog udarca. Matka Babića, velika prilika, odnosno dvije čak prilike u ovoj situaciji za goste iz Radomlja koji će i mijenjati u sljedećim trenucima. Vidjet ćemo da li i odmah sada. Ne još, ići će to na malu odgodu. Sa brojem 20 je spreman Stjepan Davidović. Još jedan hrvatski nogometaš, 21 je Andrej Pogačar. A imamo i još jednog mladog nogometaša sa brojem 44. Sada će to biti prilika za ovu trostruku promjenu. Dakle, Pogačar, Davidović i još jedan igrač kojeg ćemo morati identificirati u sljedećim trenucima.
izašao je, dakle, Nlandu i još dvojice igrača, Pogačar, Davidović na terenu nakon nešto manje od 70 minuta nogometa ovdje na gradskom stadionu pri vodstvu Gorice 3-1. Lopta je još jednom za Radomlje u zadnjoj liniji, Jean Žaler. Radošević uspjeva to uloviti u ruke. Ide Gorica u novi pokušaj izlaska preko Muzgorda. Izašli dakle i Matko Babić i Ivan Krolo uz Darlija Nlandua. Osamnaestogodišnji Matej Malenšek je sa brojem 44 u dresu Radomlja, Slovenac, rođen u Karlovcu. Sa 3 nastupa i za juniorsku reprezentaciju Slovenije i sa prilično dobrim brojkama što se tiče juniorskog prvenstva u Sloveniji. Mladić koji je prošao omladinsku školu Bele Krajine prije nego što je došao u Radomlje, prije nešto više od godinu dana. Pokušao je lovu loptu sačuvati, Len Ilečić na kraju izborio novi korner za Goricu. Odnosno, ubacivanje će ipak biti za vratara Radomlja. Ništa neće biti od novog kornera. Goričan je u visokom pritisku. Lopta prema Korencu Stankoviću. Presjekao Blumel, dobra reakcija obrambena još jednom, Pogačar odnio, padao za Davidovića. Rekli smo, Davidović još jedan od tih brojnih hrvatskih nogometaša u dresu Radomlja, samo 18 godina je Stjepanu Davidoviću. Momak rođen u Poreču, koji je već neko vrijeme u sastavu Radomlja. Bori se za svoju poziciju i kroz juniorsku momčad. A i ovako, u ovakvim prilikama dolazi do bitnih minuta za svoj nogometni razvoj. Ide ovo lopta prema Leniju Ilečiću na lijevom boku. Ilečić ispred sebe ima igrača sa brojem 33, Ognjena Gnjatića. Malenšek vraća za Davidovića. Ide ta lopta prema Pogačaru. Uspjet će Pogačar i doći do nje, odnosno uspio bi da nije bio koncentriran do kraja. Mario Matković, koji je ovu loptu mogao izbiti i u aut, izbio ju u korner. Minuta je 75. i dalje je na snazi rezultat koji stoji na semaforu još od 56. minute, kada je Len Ilečić
Postigao treći gorički pogodak. Centar šut nije pronašao glavu nikoga od slovenskih nogometaša, pa je Davidović s loptom ovdje na lijevoj strani. Žaler. Ponovno Davidović. Još jednom Žaler koji će vratiti to svom vrataru Mesariću. Goren Stanković dugom loptom traži naprijed tamo Marka Merdovića koji se ubacio iz zadnje linije. A Seku Sanja to uzima u svoje noge pa prosljeđuje do Muzgarda. Blumel je na desnoj strani. Blumel. Uče i dalje Blumel pa je ostavlja ponovno za Muzgarda. Dansko-nizozemska kombinacija ponovno na desnoj strani goričkog napada. Kukovec povukao Matkovića za dres, pa ide to sve prema Krizmaniću. No, velika prilika za Goričane. Rodila se tamo preko lijeve strane. Blumel je na kraju došao do udarca. Dok smo mi pokušavali ustanoviti neke detalje još vezane uz gorički sastav. Lijepa akcija za Goričane i problemi tamo za jednog od igrača Radomlja. Evo nam i nove promjene u sastavu Gorice. Jedna se dogodila već i ranije, nekako malo neprimjetno, malo nam je i promaknula. Ino Vuko zamijenio je Matea Leša, a sada je Sven Blumel otišao na predah, dobio ovih 77 i nešto minuta, a umjesto njega Arona Fall. Još jedan Senegalac, ovaj godinu mlađi od Seku Asanje, koji je ušao ranije, samo 18 godina je Falu, 2005. godište. I vrlo zanimljive brojke iz juniorskog HNL-a. Već je na 6 pogodaka Fal, najbolji strjelac Gorice. Mladić koji ima neke kvalitete koje bi mogle doći do izražaja u njegovoj nogometnoj priči, na njegovom nogometnom putu. Vidjet ćemo, vjerujemo, i danas nešto od toga. Igrač koji najviše voli ordinirati na lijevom krilu u ovim trenucima. Zauzeo poziciju ovdje na desnoj strani goričkog napada. Vujnović i dalje na travnjaku, Jurić u vrhu napada, Ilečić lijevo, Fall desno. Evo nam Fala u prvom dodiru s loptom. Skort za Šrolera, pa onda Krizmanić, jedna prava gorička kombinacija, Šroler za Krizmanića. Cerar je to preuzeo, pa dao na desnu stranu, dobio tamo udarac netko od igrača Gorice. Bit će zaustavljen ovaj napad, činilo se da je došlo do sudara. I ponovno će morati gorička liječnička ekipa otrčati tamo, pokušati
pomoći igraču Gorice. Ino Vuko, čini se, 19-godišnji, lijevi branić, naletio je ovdje na protivničkog igrača i završio je jednom knockdownu, klasičnom. Srećom, ne i u knockoutu, pa će se, vjerujemo, nakon kratkog ukazivanja pomoći vratiti Vuko na travnjak. Goren Stanković šalje dugu loptu na desni bok prema Jazbecu koji to nije uspio stići, pa će još jedna lopta biti za Goricu na isteku 81. minute. Bližimo se i završnici ove druge trećine utakmice. Još jednom ćemo ponoviti za one koji su eventualno mislili odustati od ovog prijenosa nakon 90 minuta. Nemojte to učiniti, jer čeka nas još 45 minuta nakon ovih 90 minuta. Prema dogovoru klubova idemo danas raditi produženo. Odigrat će se dakle 135 minuta. Nikola Vujnović i dalje na travnjaku uz Marija Matkovića i Aleksa Muzgorda. Jedini je igrač Gorice koji je do sada dobio punu minutažu. Faul vraća za Muzgorda. Došao Ilečić tu na ovu stranu. Krizmanić traži rješenje pa ga pronalazi u Sanji. Muzgord prema Vujnoviću. Danas prilično razigrano Vujnoviću koji je odradio puno toga dobroga i prema naprijed, ali i prema nazad. Kao što to u ostalom Nikola Vujnović radi u svakoj utakmici. Šroler prema Muzgordu još jednom. Neumoran je i danac. Ilečić mu daje ipak malo prezahtjevnu loptu. Pokušao je i to stići Aleks Muzgord. Nije uspio pa će vratiti to. Gostujući nogometaši. A Jurić je u dobroj prilici da zabije i četvrti pogodak. I evo Ante Mateja Jurića u 83. minuti. Gorica je na 4-1. Malo je potrebno Ante Mateju Juriću. Primio je ovu loptu u kaznenom prostoru i brzo se namjestio. I povisio goričku prednost na 4-1. Što je naravno dobra prilika da ponovimo još jednom za one koji su se možda malo kasnije uključili da su za Goricu zabijali Vujnović za 1-0 u 21. minuti, pa onda Pršir za 2-0 u 35. Vratili su se gosti preko Nina Kukoveca u 52. 4 minute nakon toga Lene Ilečić za 3-1, pa onda Ante Matej Jurić za aktualnih 4-1 u ovoj 84. minuti u kojoj je igru napustio i Nikola Vujnović, a svoje mjesto prepustio je još jednom mladiću kojeg nismo uspjeli previše upoznati do sada, to je Abdullah Hamid, momak sa iračkim i švedskim državljanstvom, 27-godišnjak, koji je do sada spletom okolnosti bio poznati po ne nogometnim stvarima, nego nogometnim. Evo mu prilike danas ovdje da pokaže što zna i što može. Žaler
Vraća to prema svom vrataru. Jedno rizično dodavanje vratara Radomlja, presekao je to Ilečić i probio istog tog vratara snažnim udarcem, dovoljno i preciznim i odmjerenim za aktualnih sada već 5-1 za Goricu. Minuta je 85. U samo dvije minute Gorica postigla dva pogotka. Ilečić došao do svog drugog danas. Sam je sebi probleme zakuhao gostujući vratar Patrik Mesarić. Pa onda se morao i suočiti sa ovim udarcem Lenija Ilečića koji je za njegove kriterije bio presnažan, predobar. Evo Gorice na 4 pogotka prednosti na visokih 5-1. A s obzirom da smo prilično daleko od kraja, moglo bi ovo otići i do nekih vaterpolskih rezultata. Fal je nezgodan, brz, vižljast. Pokazao je to i sada u ovom kratkom segmentu na ulasku u 87. minutu. Ide Martin Schroller prema toj lopti. Centar šut je bio vrlo solidan, išao tamo na 6-7 metara, nitko nije uspio do te lopte doći, nitko prije i na Vuke koji je to sada vratio za Radoševića. Ušli smo i u 88. minutu, a evo jednog potencijalno nezgodnog napada slovenske momčadi. Malenšek je tamo na desnom boku, ali uspije to zaustaviti i Novuko. I sada imamo priliku upoznati i dvojicu igrača koji nemaju brojeve na svojim dresovima, odnosno ovim majicama. Ovaj viši među njima dvojicom je Bruno Knežević, 18-godišnji branič, a ovaj malo niži je Patrik Horvat, 17-godišnji zadnji vezni, koji će evo dobiti još i ovih posljednjih nekoliko minuta, a mi ćemo po završetku ove druge trećine doznati hoće li se doista igrati i to treće poluvrijeme. Moguće su tu naravno i promjene po tom pitanju. Moguće je da treneri u međusobnom dogovoru i odustanu od još jednog dodatnog poluvremena. S obzirom da je šansa za ovaj mladi dvojac stigla već u završnici ovog drugog poluvremena, postoje određene naznake da bi se i to moglo dogoditi, ali pričekajmo neka završi ovih drugih 45 minuta. Na Marone Fola u svom karakterističnom prodoru po boku koji je završio s loptom koji je izvan granice igrališta. Matković i Muzgord su izašli, dakle više nema nikoga od igrača koji su počeli utakmicu na terenu. Leni Ilečić ispratio ovoga puta do kraja protivničkog igrača. Cerar. Bore
Alvarez, Goričani, Sanja i Ilečić uspjeli na kraju nekako isčeprkati tu loptu, pa onda ipak zaustavlja to Goran Stanković i ide preko Davidovića ovaj slovenski napad prema naprijed. Cerar ponovno na lijevi bok, Kukovec se ovdje nudi, ali iza leđa mu je spreman mladi Bruno Knežević. Cerar šalje zanimljiv centar šut u sredinu. Bio je tamo Malenšek. Uspio i uputiti udarac, ali bio je to jednostavno posao za Božu Radoševića. I bit će to kraj ovog drugog poluvremena, odnosno druge trećine. Barem po planu, trebalo bi to tako i biti. Idemo još malo predahnuti, prije toga ćemo još reći 1-0 Vujnović 21. 2-0 Pršir 35. 2-1 Kukovec u 52. Pa onda Lene Ilečić za 3-1 u 56. minuti. Jurić za 4-1 u 84. I Ilečić sa svojim drugim pogotkom postavio aktualnih 5-1 u 85. minuti. Idemo predahnuti pa se čujemo opet na početku trećeg dijela današnje utakmice. Počelo je dakle i treće poluvrijeme. U puno slučajeva to u nogometu
ima nešto drugčije značenje do ovog današnjeg, ali danas će i treće poluvrijeme biti otprilike jednako kao i prethodna dva. Nadamo se i što se Gorice tiče, odnosno rezultate, jer Gorica vodi 5-1 nakon 90 minuta. Dva pogotka Lenija Ilečića, po jedan Jurića, Pršira i Vujnovića. Jedina promjena koja se dogodila na ovoj drugoj velikoj pauzi je ona na vratima Goričke momčadi. Jan Paolo De Biagi je sada na čuvar Goričke mreže. Božo Radošević je odradio svojih 45 minuta, nakon što je onih uvodnih 45 na vratima stajao Ivan Banić. Pa ćemo ponoviti i tu goričku postavu u ovom trenutku. Na desnom boku je mladi Patrik Horvat na stoperskim pozicijama. Također mladi Bruno Knežević i nešto iskusniji Krešo Krizmanić. Na ljevom boku je Ino Vuko. Pratimo ovaj korner za početak. Nastavlja se akcija Gorice, ide novi centar što tu sredinu. Ne može do ove lopte doći tamo Knežević. Ali ipak je uspio Knežević to preuzeti, pa ući u kazneni prostor i poslati prema sredini. Blokirano je u ovoj situaciji. Seku Sanja na poziciji je zadnjeg veznog. Martin Schroller i Mahmud Hamid na pozicijama veznih igrača. I onda prema naprijed Leni Ilečić, Arona Fali, Matej Jurić. To je tih 11 igrača s kojim Gorica ulazi u ovih danas trećih i posljednjih 45 minuta. Sanja je ovo vratio prema Kneževiću. Knežević šalje daleko prema naprijed. Pokušao je odmah to Ilečić proslijediti prema Anti Mateju Juriću. Pa Goren Stanković. Jazbec pod pritiskom Ante Mateja Jurića. I Franjo Posavec je sa brojem 7 ušao kod gostiju, jednako kao i Rok Storman sa brojem 17. Fali ovo pokušao progurati između dvojice igrača Radomlja, nije prošlo. Nije prošla ni ova kombinacija gostujućeg sastava, pa prima loptu na ljevom boku, fal. I na Vuko će ovo izvesti. Laganim korakom ide ta lopta prema Sanji. Vraća Sanja za Kneževića. Onda Krizmanić i Schroller, koji će odigrati to za sugrađanina i suigrača De Biagija. Ponovno Schroller daje tešku loptu za Krizmanića, koji je uspio to riješiti, pa još jednom je Krizmanić iz prve odigrava prema Bruni Kneževiću. Biađi šalje prema ljevoj strani, prema Vuki. Schroller se spustio po tu loptu pomoći u organizaciji napada. Ide duga, lijepa lopta prema Leniju Ilečiću. Dolazi mu iza leđa i Horvat. Ilečić sam pokušava ovo riješiti. Hamid za Horvata. Horvat ne može uputiti centar šut u ovoj situaciji, zapelo u bloku, ali lopta ostala u goričkim nogama. Vuko, sada se njemu nudi fal, neće ići lopta u dubinu, nego u širinu prema Schrolleru. Jurić odnose Slovenci još jednom, Cerar
primio loptu od Pogačara, pa izgubio od Jurića. Jurić to vuče i dalje prema naprijed. Jurić ušao kazneni prostor, Jurić pucao i zadao još malo posla vrataru gostujućoj momčadi. Posavac dao za Jazbeca otraga, a onda Jazbec raspoređuje svoje suigrače. Gorića nestrpljivo čekaju tu negdje oko centra igrališta i moraju dugom loptom ovo rješavati igrači Radomlja. To je lak zalogaj za Krešu Krizmanića. Lopta je kod Sakua Sanje. Onda mladi Patrik Horvat, koji je već nekoliko godina dio Gorice. Mladi Horvat došao je iz zagrebačkog Dinama, inače iz Dragonošca, iz ovog našeg kraja. Šroler prema Kneževiću, koji je prije dvije godine došao u Goricu iz Sesveta. Ranije, tijekom svoje mlade karijere i dalje, bio igrač i Hajduka, i Lokomotive, i Dubrave, a i Novuko je također bio u Hajduku. Sada je završio bez lopte u ovom pokušaju prolaska po lijevom boku. Andrej Pogačar vraća ipak u zadnju liniju za Žalera i Jazbeca. Jazbec sada na svojoj originalnoj poziciji stopera. Desni bok preuzeo Franjo Posavac, koji je došao u Radomlje iz Sloge iz Uskoplja. Cerar je u Radomlju već više od desetljeća. Posavac ubacivanje iz kuta za Radomlje. Deveta je minuta ovog trećeg poluvremena. To bi značilo da je 99. minuta ukupno gledajući. Pogreška Posavca. Pokušaj prema Ceraru. Nije prošao, nije bio dovoljno točan. Pa će još jednom Goričani krenuti iz svoje zadnje linije preko Krizmanića, Šrolera i Debijađija. Onda Knežević, koji ima nešto prostora i za povući prema naprijed, umjesto toga da će Hamidu. Ante Mate Jurić je uspio doći do ove lopte u zraku, ali ne i dovoljno dobro da bi je spustio prema Leni Vilićiću, koji je pokušao ovo ispratiti, pa onda na kraju ipak morao odustati i vratiti se na svoju poziciju dok u novi napad ide Radomlje. Još jedna duga lopta, sada je Horvat šalje prema Anti Mateju Juriću i lijepa reakcija Jurića. Može li ta lopta ući u vrata? Može. U jubilarnoj 100. minuti Ante Mate Jurić odvodi Goricu na 6-1. Velike pohvale i za mladog Patrika Horvata, koji je poslao ovu loptu iz pozadine i izbacio u krasnu priliku.
puta. Rezultat nije presudan, ali naravno da nije ni potpuno nevažan. Da nikada nije ugodno izgubiti prevelikom razlikom. Danas Gorica puno kvalitetniji i bolji od Radomlja. Kluba s kojim se već nekoliko puta igralo ove prijateljske utakmice. Pa tako i danas u ovoj reprezentativnoj pauzi koja će za Goricu trajati najduže od svih naših članova Supersport HNL-a. Gorica u petak igrala protiv Slaven Belupa, pa onda ovaj vikend ne igra ništa što se tih službenih utakmica tiče, pa će onda tek u nedjelju igrati protiv Rudeša na domaćem terenu i pokušati produžiti svoj niz neporaženosti na domaćem travnjaku na 16 utakmica. Do sada ih je 15 točno u tom nizu. Posljednja, ona protiv Osijeka, ona lijepa velika pobjeda 3-0, koja se sjajno nadovezala na identične praktički pobjede protiv Dinama i Hajduka, rezultatom 2-1. Vuko je sada sjajno primio lijepo dodavanje Debijađija, pa povukao prema napred i onda pogriješio u predaji, nije dočekao tu loptu Hamid. Jurić napada, pritišće, Slovenci to uspjevaju riješiti i dolazi lopta do Roka Jazbeca. Rok Storman je ovo poslao prema naprijed, ali Budan je na oprezu, je Jan Paolo Debijađi istrčao pravovremeno i pokupio to u svoje ruke. Krizmanić za fala. Fal će dobiti ipak prekršaj, kaže sudac Mirenić. Sto i treća minuta je u tijeku. Još nešto više od pola sata ovdje pred nama. Sanja odigrao dupli pas sa Horvatom. Još jednom dobro napadačko rješenje za mladog Patrika Horvata. Evo sada i Slovenaca u lijepoj prilici. Pokušao evo prema vratima poslati Nino Kukovec, ali Debijađi to lakoćem lovi. Nije to bilo ni siline, ni preciznosti. Pa nije bilo naravno ni promjene rezultata, ostaje 6-1. Šroler šalje to desno prema Horvatu. Sanja, ponovno Šroler, pa onda Knežević. Krizmanić gleda prema naprijed, traži rješenje, pronalazi ga u Inu Vuki. A Vuko daje za Jurića. Može li Jurić ući u kazneni prostor i sačuvati tu loptu? Može jedno od tog dvoje. Sačuvao je loptu, ali samo za Radomlje, koji nastavlja svoj napad ubacivanjem ovim iz auta preko Gorenca Stankovića. Storman je primio loptu i provokao je nekako kroz dvojicu igrača Gorice. Juri i dalje Storman uspio sada na kraju ipak reagirati. Mladi Knežević, pohvala iza njega, lijepo uklizavanje, dobra reakcija u posljednji trenutak. I lopta u rukama Jana Paola Debijađija, pa onda ponovno nogama Bruna Kneževića. Lijep
napravila za Kneževića, pa odigrala za Hamida. On će vratiti još jednom to Kneževiću. Koji je neobično i miran za svoje godine. Ide duga lopta prema Ilešiću koji će ići do kraja, ali na tom kraju čeka ga lopta u rukama Gostovićeg vratara, pa će još jednom Radomlje krenuti prema naprijed, odnosno pokušati krenuti prema naprijed, jel? Ante Mate Jurić ovdje već pritišće. Loptu oduzima, odnosno presica Hamid, uzima je ugorički posjed se kusanja. Fal. Može li fal krenuti u svoj prodor prema naprijed, može dati desno za Ilečića. Ilečić ide 1 na 1, ne uspjeva proći Ilečić u ovoj situaciji. Storman. Još tri promjene napravit će trener gostujući momčadi Oliver Bogatinov, Nermin Bjeljonja, ponovno Stjepan Davidović koji je već ušao jedan put u igru, ali evo, to je takva utakmica, ako mogu biti tri poluvremena, može biti i igrača koji će po nekoliko puta ulaziti u igru. Treba tu izdozirati sve te minute, iskombinirati. Pa to treneri i s jedne i s druge strane čine kako najbolje znaju. Cerar lijepo ovo šalje u sredinu, velika prilika za Kukoveca i velika obrana Debijađi, ali ipak će biti pogodak. Ipak će biti 6-2 u 108. minuti. Strijelac je Matej Malenšek. Velika obrana Jana Paula Debijađija. Prethodila je ovom drugom pogotku Radomlja. I ovoj trostokuri promjeni u sastavu gostiju. Idemo dalje, 108 minuta je iza nas, pred nama još nekih 27. Gorica 6, Radomlje 2, bližimo se tom vaterpolskom rezultatu. Dovoljno još vremena da se ponešto iskombinira i pred jednim i pred drugim vratima. Šroler vraća za Krizmanića. Knežević vuče još jednom prema naprijed Knežević, pa će malo zastati, dati loptu prema falu. Nije uspio to presjeći Hamid, odnosi Davidović. Ide lopta prema lijevom slovenskom boku, ali tu je Patrik Horvat sa još jednom dobrom reakcijom. Još jednom Horvat pokušava se zagraditi ovdje i sačuvati loptu, nije uspio u tome. Bit će ubacivanje sa strane za Radomlje. U svojoj formaciji stoje Goričani i čekaju da započne taj napad Radomlja na pravi način. Davidović je to uzeo u svoje noge. Pa onda lopta ide za jednostavno preuzimanje Jana Paula Debijađija, koji to nije pustio da izađe izvan granice igrališta, nego poslao preko Krizmanića do Vuke. Još jednom Krizmanić
111. minuta je u tijeku. Šroler Hamid ostavlja iz prve za Vuku. Vraća Vuko švedskom Iračaninu. Jurić uspjeva prebaciti tu loptu prema naprijed, ali nije do nje uspio stići jer ona fal. Posavac, Jurić je odmah tu, odmah za leđima, Jurić je uporan, čvrsti, malo prečvrst, kaže sudac Mirenić. Prekršaj za Radomlje, odmah izveden preko vratara, to ide tamo prema lijevoj strani. Jazbec traži Cerara, Posavac je i dalje na desnom boku. Cerar propustio za Hamida, hvala mu na tome, Sanja. Hamid još jednom, pa Šroler i Vuko. Ponovno se nudi Jurić, želi odigrati odmah dupli pas sa Vukom, nije to prošlo. Jurić ispravio svoju pogrešku, pa onda umalo napravio novu, ali lopta je i dalje za Goricu. Šroler je to brzo vratio prema Krizmaniću, a onda ovo za svog potencijalnog nasljednika Kneževića. Horvat preko desne strane ide tamo prema Ilečiću, ali prema Ilečiću ide i gostujući lijevi Branić, pa će to biti novi prekršaj. Sada Martin Šroler u poziciji tog zadnjeg veznog, doslovno šestice. Dolazi po tu loptu često, sasvim blizu stoperskog dvojca. Prekršaj je sada za Sanju. Radomlje inače u posljednjih 8 utakmica doživjelo samo jedan poraz, i to baš u prošlom kolu kada je na njihovom travnjaku gostovala Rogaška i odnijela pobjedu rezultatom 3-1. Prije toga čak 7 utakmica bez poraza za Radomlje. Ovdje će ga danas, prema svemu sudeći, ipak doživjeti u ovoj prijateljskoj utakmici specifičnog formata. U čije smo mi 115. minuti. Još malo pa ćemo izaći iz onih nogometnih uobičajenih gabarita i kada je riječ o produžecima. Storman će vratiti za Žalera unazad. Hamid u duelu na sredini, Posavac u zaleđu i lopta u posjedu Gorice. Još jednom bit će to ispucavanje za da li Jana Paola Debijađija ili će to Krešo Krizmanić sam odraditi za nekoga od sebi najbližih suigrača. Kombinacija sa Šrolerom Vukom. Krizmanić još jednom mijenja sada stranu, šalje za Horvata na desni bokon, da Knežević umeđu prostor ušao se Kusanja. Međutim, nema točne lopte prema Ilečiću, nema možda više ni toliko energije. Počeli smo sa cijelom ovom nogometnom priredbom,
tamo koju minutu nakon 11 sati, sada je već 13:15 gotovo. Storman preuzeo još jednom, Storman šalje napred prema Davidoviću koji se okrenuo, pucao, Debijađi, bravo još jednom za vratara Gorice. Najviše posla je dojam imao u tom, uspoređuje li ga se sa kolegama Radoševićem i Banićem u ovom svom poluvremenu, ovih svojih 45 minuta kojih je prošlo tek nešto više od polovice, a već dvije sjajne obrane imao Jan Paolo Debijađi. Nakon one prve i primio taj drugi pogodak Radomlja, ali nakon ove se rezultat neće mijenjati. Šroler za Sanju, pa onda lopta nazad za Krizmanića. Knežević, Sanja, ponovno Knežević. Lijepo prebačeno za Horvata, lijepo prošao Horvat, još i ljepše, Horvat vraća u sredinu, lopta neuhvatljiva za vratara i evo pogotka, da li je to još jednom Leni Ilečić, čini se da jest, da je kompletirao hat-trick 19-godišnje krilo Gorice, a rezultat je 7-2 od 117. minute. Ponestaje pomalo i prostora na ovom našem papiru na kojem zapisujemo te sve detalje. Dakle, 117. minuta, Gorica i sedmi pogodak je postigla. Leni Ilečić, svoj treći u današnjoj utakmici. Leni Ilečić, inače, rođen 2004. godine, mladi Zagrepčanin sa velikim dijelom rodbine i ovdje u Velikoj Gorici, odnosno velikogoričkom području. Dugo godinama bio u Dinamo, u zagrebačkom Dinamu, prije toga i VNK Zagrebu, nakon određenog juniorskog staža. I nakon nekih pamtljivih golova, poput onog protiv Crvene zvezde, u to juniorskom, na jednom juniorskom snažnom turniru. Ilečić odlučio doći ovdje u poznati kraj, u Turopolje, nauči dres Gorice. Nogometaši su bili i otac Ivan i stric Igor. I to prvoligaški nogometaši u ondašnjoj mladosti, 127 iz Suhopolja. Kasnije i sa inozemnim karijerama. A Leni je na svom početku i danas dobro iskoristio svoju priliku za ova tri pogotka. Zabio za 3-1, pa je onda pogodio i za 5-1. Sad kompletirao hat-trick ovim golom za 7-2. Vuko i Krizmanić kombiniraju tu po lijevoj strani. Vuko dobio loptu od Šrolera, pa dobio po nogama od Andreja Pogačara. Krizmanić daje još jednom prema Kneževiću. Onda Sanja došao između dvojice stopera. Po tu loptu, Krizmanić još jednom, Šroler propušta tu loptu za protivničkog igrača u nadi da će netko od njegovih suigrača biti tu na toj poziciji. Ovoga puta nije se dogodilo, ali nije se to ni osvetilo. Goričanima u ovoj situaciji nisu uspjeli igrači Radomlja iskreirati ništa nakon što je pogriješio u ovoj situaciji, pa sada već i prekršaj tamo uz out liniju.
nakon kraćeg tehniciranja Mohameda Hamida na travnjaku završio mladi Patrik Horvat. Dakle, 17. godina tek mladom Horvatu. Uglavnom svoje minute skuplja u momčad i juniora 2. A kad smo već kod omladinske škole Gorice, recimo i da su juniori trenutačno na 9. mjestu u HNL-u, u svojoj ligi, u svom HNL-u na 6. mjestu su kadeti, a do sada najbolju sezonu, što se rezultata tiče, igraju pioniri Gorice koji su vodeća prva momčad do HNL-a sa jednakim brojem bodova kao druga Lokomotiva. Čestitke dečkima, čestitke treneru Borisu Trivunovu na tom lijepom rezultatu, ali naglasit ću naravno u svakoj priči o omladinskoj školi u Gorici da rezultat tu nije jedino bitan, nije čak ni primaran. Puno je važnije naravno razvijati te mlade igrače, dati im priliku da uživaju u nogometu i da jednoga dana na taj način tim putem dođu možda i do prve momčadi Gorice. Kao što su došli primjerice Krešo Krizmanić, pa Jan Paolo De Biagi, pa Martin Schroller, svi igrači koji su danas ovdje nastupili. Evo jednog malog dogovora Martina Schrollera i Ante Mateja Jurića. Dogovor, dojam je, nije baš ispoštovan. Pokušao se Jurić tu ugurati sa ove desne strane. Ali ovo će biti zaleđe Kreše Krizmanića koji je toga bio svjestan i odmah ostavio tu loptu, nije ni pokušao igrati njome. Igra je ipak nakratko prekinuta, ali samo na trenutak, jel, već ide ta lopta prema naprijedu, 123. minuti utakmice. Nekih 12,5 smo daleko od završetka ove sadržajne, bogate nogometne predstave u Velikoj Gorici na gradskom stadionu. U tijeku je treće poluvrijeme ogleda Gorici Radomlja, prijateljskog ogleda u reprezentativnoj stanci. Gorica je postigla 7 pogodaka, Radomlje 2. Još jednom pokušavaju zaprijetiti Slovenci. Evo nam je Pogačara još jednom, pa onda Cerar. Presjeći će tu loptu Hamid. Preuzeti Arona Fal. Pokušao je Senegalac odigrati za Antu Mateja Jurića. Ali veza Dakar Čepin nije profunkcionirala ovoga puta. Jazbec daje za Stormana, Storman gura na lijevu stranu, Horvat će to uspjeti blokirati, ipak neće doći ta lopta dokazana prostora Gorice. Na isteku 124. minute utakmice ovdje u Velikoj Gorici. Ante Mate Jurić u pokušaju da još jednom dođe do ove lopte, da pobjegne s njom između dvojice stopera Radomlja. Napravio je prekršaj, kaže sudac Mirenić. U tim pokušajima, odnosno ne, zaustavljen je ovaj napad zbog nekakve ozljede tamo na drugoj strani. Ostao je ležati, čini se, i Novuko. Već druga takva situacija danas za Vuku. Šepajući će napustiti teren na nekoliko trenutaka, vjerujemo. Pa će se lopta vratiti na prekršaj ovdje. Za Goricu neće biti ništa od onog prekršaja kojeg je napravio Ante Mate Jurić, malo čas ide to desno prema Horvatu. Horvat vuče prema naprijed, da je za Fala.
fal, nije uspio proći i nije uspio ni izboriti korner, kažu suci, bit će gol out za Radomlje. Nakon domaćeg ogleda protiv Rudeša, koji će se igrati dakle u nedjelju u 17 sati i 10 minuta ovdje u Velikoj Gorici, momčad Dinka Jelićića morat će još i na gostovanje kod Hajduka na Poljud, koji će se igrati 2.12. pa onda 9. prosinca Gorica protiv Istre na domaćem Travnjaku i za kraj ove jeseni 15. prosinca. Ispratit ćemo još samo ovu situaciju. Da vidimo može li doći do nekakve promjene tu, igranje rukom, pa od svega neće biti ništa. Za kraj jeseni, dakle, Gorica 15. prosinca od 17 sati na svom Travnjaku, ponovno protiv nogometaša Varaždina. I s time će se i oprostiti Goričani od ove sezone, ali zanimljiv je taj Varaždin kao protivnik. Posljednja domaća utakmica prošle sezone, utakmica kojom je i matematički osiguran ostanak u ligi protiv Varaždina. Prva utakmica ove sezone protiv Varaždina. I onda posljednja utakmica ove jeseni također protiv Varaždina, također na domaćem terenu na kojem je otvoreno i prošlo proljeće. Zaista jako puno početaka i krajeva vezano za Varaždin. Gorica je iz svega toga dosta bodova izvlačila, dosta dobroga, pa neka se tako nastavi i ovoga puta. Nakon što budu određene i pripreme i nakon što se odrade i nekakve sitne, sasvim sigurno, promjene unutar rostera, što je neophodno u svakom prijelaznom roku. Gorica će nastaviti prvenstvo već tamo 24.1. i to onom domaćom utakmicom protiv Rijeke, koja se trebala igrati još u trećem kolu u vrijeme kada je trener Gorice bio Željko Sopić, kada je trener Rijeke bio Sergej Jakirović, kada je štošta bilo drukčije, a pogotovo će se štošta još i mijenjati do tog 24. siječnja. Utakmica je naravno odgođena u tom trenutku zbog Rijekinih europskih obaveza, kakvima se nadamo i u Gorici sljedeće sezone, naravno, no daleki još put do toga, a sve manje je vremena do kraja ove današnje utakmice, ovog ogleda sa Radomljem, koji je prijeti i ovoga puta, traže sada 11 terac, gostujući nogometaši, ništa od toga, ide Šroler prema naprijed, pokušat će pobjeći ovdje po lijevome boku, ili potražiti neko drugo rješenje. Dolazi Hamid, Šroler prolazi sam, još i dalje Šroler, pa onda prekršaj na Martinu Šroleru, koji je možda i zaslužio ovo sam izvesti. Lijep prodor, lijep slalom i na kraju prekršaj u poziciji s kojoj se može uputiti udarac i može doći do 8. pogotka danas. A hoće li se to i dogoditi, vidjet ćemo kroz nekoliko trenutaka. Za sada se čini kako Šroler neće dobiti priliku izvesti taj slobodan udarac. Učinit će to mladić po imenu Ante Mate Jurić sa brojem 7 na leđima. Zamolio je suigrače da se razmaknu i da prepuste izvođenje ovog slobodnjaka. Nismo još viđali Jurića u utakmicama u ovakvim situacijama gdje izvodi slobodnjake. Jurić u zid, pa još jedan pokušaj da prođe prema naprijed, da uputi taj udarac kojeg je na kraju uputio Hamid. Uspjela je ta lopta i doći do vratara Radomlja, koji je mirno pokupio i predao dalje na ulasku u, pazite sad, 131. minutu. Ante Mate Jurić. Jurić prolazi
Ide Jurić na udarac lijevom nogom. Isprike slučajnim prolaznicima, pred koje je možda lopta sada pala u ovim trenucima dok su šetali oko stadiona. Nije lopta dobro sjela Juriću u ovoj situaciji, ali postigao je danas dva pogotka već Ante Mate Jurić. Apsolutno napravio svoj dio posla, jednako kao i trostruki strijelac Leni Ilečić, jednako kao i Nikola Vujnović i Jurica Pršir, koji su postigli prva dva pogotka. Dijelili se ova utakmica na te trećine izolirano. Onu prvu Gorica dobila rezultatom 2-0, onu drugu dobila sa 3-1, a u ovoj sada trećoj vodi sa 2-1. Ukupno je to, kao što vidite u samom kutu vaših ekrana, 7-2. Vodstvo Gorice u sada već 132. minuti. Krizmanić čvrst, već je praktički imao tu loptu u nogama, onda ipak preuzeli to još jednom igrači Radomlja i sada je od Sanje lopta izašla u novi korner. Ima li dobrovoljaca koji će to izvesti? Čini se da se netko i našao tamo pa će izvesti to sada Slovenci. I sa jedne i sa druge strane, vrlo vjerojatno postave koje više nikada neće igrati zajedno, kao što ni nisu nikada igrali do sada zajedno. Ide centar šut, lijepo, ide dobar udarac. Ali Debijađi je to mogao samo ispratiti pogledom. I to bez neke štete. Vuko. Lopta za Kneževića. Nudi mu se Šroler koji će tu loptu i preuzeti. Pa je dati za Krizmanića. Krizmanića pritišću protivnički napadači. On pronalazi Ilečića jednom lijepom okomitom loptom. Ilečić nije uspio pokupiti to dodavanje Hamida. Pa se sve vraća u zadnju liniju do još jednom Bruna Kneževića. Možda nije loše ni zapamtiti ta dva imena, Bruno Knežević i Patrik Horvat, gorički klinci koji dolaze, koji obećavaju, vidjeli smo to i danas, jedan i drugi, pokazali da su s razlogom ovdje i da su lijepo iskoristili priliku koju su dobili, koja im se ukazala da malo odigraju i seniorskog nogometa, da se okušaju i u ovom okruženju. Lijepo je sada Pogačar se riješio goričkih napada. Onda Sanja završava na Travnjaku, zahvaljujući prekršaju koju grade Slovenci u 134. minuti, odnosno na njezinu isteku. A to će reći da je pred nama još jedna minuta, recimo, nogometa ovdje, nakon ove 134. koliko su iza nas. Šroler za Vuku. Vuko uspio proći i to lijepo, efektno. Ima sada još prostora Vuko, ima Vuče i dalje, ulazi u kazneni prostor, prvača za Jurića, Jurić se namješta, Jurić puca preko vrata. Moglo je ovo otići i na 8-2, ostat će ipak 7, Gorica 7, Radomlje 2. Jedna od, pa možemo reći, i rijetkih propuštenih prilika. Vrlo dobra realizacija danas za Goricu u ovih 134 minute i 45 sekundi. Pogledava polako i na svoj sat glavni sudac Ivan Mirenić, koji je, kao i svi mi ostali, radio danas prekovremeno i priuštio vam, poštovani gledatelji, nadamo se, dobru zabavu uz Goricu i Radomlje. Vidjeli smo 9 pogodaka, vidjeli smo još ponešto prilika. Da vidjet ćemo sada možda i sudačku nadoknadu.
Bilo bi zgodno kada bi sada sudac Ivan Mirinić poželio još malo ovdje gledati nogometa. Ilečić pokušava proći, nije uspio. Zlapela lopta kod protivničkog igrača. A sada ćemo polako se početi spremati za put kući. Gotova utakmica od tri poluvremena ovdje u Velikoj Gorici. Gorica 7, Radomlje 2, na kraju konačni rezultat. 3 pogotka Lenija Ilečića, 2 Ante Mateja Jurića, po 1 Nikole Vujnovića i Jurice Pršira. Za goste su pogađali Kukovec i... sada dok još nađemo i taj podatak u cijelom ovom moru, i Matej Malenšek. Hvala im na dolasku, naravno, utakmica korektna, vjerujemo i poslužila svrsi, kako za jedne, tako i za druge. Na kraju Gorica odnijela visoku pobjedu i tu ćemo se mi zaustaviti sa svojom pričom. Ispričali smo puno toga ovih 135 minuta iza nas. Poštovani gledatelji, hvala što ste bili uz Goricu TV, budite i dalje uz HNK Goricu. Do neke sljedeće prilike, lijep pozdrav i ugodan ostatak dana.